Sjećate se dokumentarne serije Jedrima oko svijeta u režiji Marija Saleta. Sjećate se legendarne jedrilice Hir 3. Pa u našem studiju je ekipa koja obnavlja jedrilicu. Sa mnom je Saša Fegić, rekli su mi da ga predstavim kao kapetana, i Tomislav Bradić koji će nam predstaviti projekt. Dakle, Saša, gdje ste uopće pronašli, odakle izvukli Hir 3 i u kojoj je fazi obnova? Ja sam prvi put jedrio na Hiru 3 u školi jedrenja Mladena Šuteja kad sam imao samo 14 godina, davne 92. I pronašao sam ga sasvim slučajno u Vrsaru, napuštenog zapravo. Pronašao sam vlasnika i odlučio sam nakon dosta razmišljanja krenut u obnovu. Znao sam od početka da je to veći projekt od mene, da je to treba više ljudi, više potpore, jer je brod u takvom stanju prije svega da nadilazi moje znanja, ali brod je dio... Ali popravljiv. Pa sve je popravljivo ako se ima volje, a pogotovo mislim za bilo koji brod je šteta da završi ovako. A pogotovo jedan brod koji je dio hrvatske pomorske baštine. To je ipak prva hrvatska jedrilica koja je oplovila Cape Horn i ako ništa drugo treba ostati ploviti. Ne samo da ostane u dobrom stanju, nego treba dalje ploviti. I Hir 3 nije završio, kao što je rekao Saša, u Vrsaru, napušten, nego je sad dio jednog puno većeg projekta. Tomislave, riječ dvije o projektu. Pa tako je, mi smo na platformi travelstarter.com pokrenuli crowdfunding kampanju za obnovu i spas Hira 3 od propasti. Veliki dio posla je već obavljen uz pomoć mnoštva prijatelja, poznanika, dobrih ljudi koji se sjećaju priče. Sad nam treba mala pomoć da bismo opremili brod svom sigurnosnom opremom koja je potrebna da ga možemo registrirati. Pa bismo ga testirali na Jadranu i onda bismo negdje, ako sve prođe ok, u jesen sljedeće godine krenuli na put oko svijeta ponovno s Hirom. Opet, da. Saša? Pa za to je napravljen, to je bila prvotna namjera broda. On je dokazao da to može, mi se još moramo malo pripremiti, ali brod sigurno može i mi mislimo da ćemo biti spremni. Tko i kako vam može pomoći da završite obnovu? Pa uglavnom, ja bih samo spomenuo da već imamo veliku podršku što šireg kruga poznanika i prijatelja, ali tako i javnosti. Tako da, evo, podržava nas i Hrvatska turistička zajednica kroz promociju na svojim društvenim mrežama, tako da vjerujemo da će nam to pomoći da ova kampanja završi uspješno i da privedemo projekt pripreme i plovidbe oko svijeta. Zapravo nije jedini cilj ove kampanje isploviti i oploviti svijet, nego zapravo i promovirati hrvatski turizam i jedrenje. Apsolutno, mi namjeravamo kroz te aktivnosti sve koje planiramo i na Jadranu i šire promovirati Hrvatsku kao sjajnu nautičku destinaciju i njenu nautičku tradiciju, to je pokazati da se mi možemo nositi i da je naša tradicija ravna svim velikim pomorskim silama svijeta. Saša, i kad krećete? Plan je jesen 2016. Ko je sve u timu? Pa trenutno smo nas troje, Tomislav, Maja i ja smo glavni dio tima, ali sigurni smo da će nam se još ljudi pridružiti. Ja osobno nisam nikad imao problema s nalaženjem posade, vjerujem da će tak biti dalje. Koliko predviđate da će trajati novi put oko svijeta, jedrima oko svijeta? Okvirno 2 godine. Želim vam puno sreće i nadam se da ćete nas izvještavati. Mi ćemo rado također pratiti vaš i projekt, ali i put oko svijeta koliko ćemo uspjeti. A s današnjim društvenim mrežama nadamo se bar sličicama. Hvala što ste došli u Hrvatsku uživo, a mi sad plovimo u sasvim druge vode. Modni projekt Croa Porter obilježava svoju 25. sezonu, to je 12